Ćao drugari svima, dobrodošli na moj Beauty Fashion i vlog kanal. Kao što vidite po naslovu, u današnjem videu ćete se spremiti sa mnom. Znači get ready with me video, make-up ću da stavljam i u isto vrijeme ću vam odgovarati na neka pitanja, to je kao neki Q&A. Tako da ovdje imam sva pitanja, tako da ću čitati redom pitanja, odgovarati vam i šminkat ću se. Tako da ne dužimo, krenut ću odmah. Pitanje je koliko imaš godina. Imam 19 godina, sada ću brzo da napunim 20. Kada si rođena? Rođena sam 1. juna 2002. godine. Kojim se sportom baviš i koje sportove voliš? Znači, bavila sam se svakakvim sportovima od kako sam bila mala, baš svakakvim sportovima, sve sam moguće sportove probala, ali sport koji mi se najviše dopao i s kojim sam ostala su košarka i boks. To su dva sporta koje trenutno sam morala da vatam zbog nekih stvari, ali naravno da planiram da nastavim košarku i boks. Tako da to su mi dva sporta kojim se bavim od kako sam mala. Bukvalno košarku treniram nekih 9 godina do 10. A boks ne treniram toliko dugo, njega sam tek počela. Njega treniram otprilike trenirala, to jest kao što rekao trenutno ne treniram ništa. Ali njega sam trenirala nekih godinu do godinu i po dana. Tako da svakako planiram da nastavim, ali kao što rekoh trenutno ne mogu, ali uskoro planiram da nastavim. Kakav je tvoj tip muškarca? Pa sada nije da imam neki određeni tip, jedino što mi je bitno naravno da poštuje, da je dobar, sve te stvari, ali pored tih stvari jedino što mi je bitno jeste da je visok, zato što sam ja dosta visoka, tako da ne bi baš voljela da mi je momak manji od mene, tako da bih, to je jedna jedina stvar koju bih voljela, da je visok. Koji broj obuće nosiš? Nosim broj 41, 41,5, sve zavisi od vrste do vrste, patike, cipele, šta god. Ali uglavnom nosim broj 41. Da li si položila vozački ispit i koliko ti je trebalo da položiš? Vozački ispit sam položila čim sam napunila 18 godina. Isti sekund sam krenula da idem na časove i da vozim. Koliko mi je trebalo? Znači vremenski mi je trebalo 8. čas mi je instruktor rekao da mogu da idem da polažem i položila sam odmah iz prvog puta, tako da je to stvarno sjajno, a prije toga nikad auto vozila nisam, tako da mi je trebalo samo 8 časova da naučim da vozim. A inače ovdje od 20 časova recimo si spreman za polaganje, ali mene je rekao odmah poslije 8. što je sjajno. Tako da, izvinjavam se ljudi, telefon mi je zvonio. Kao što sam rekla, od 20 časova te ovdje puštaju da položiš i spreman si, a časovi traju, to jest imaš, svake nedelje imaš po 1 pa do 2 časa, ali uglavnom to je po 1 čas nedeljno. Tako da treba malo duže vremena, da, ali s obzirom da sam ja položila odmah iz prvog puta, nije bilo potrebno više da idem na časove i tako dalje i puštio me da polažem odmah poslije 8. kao što rekoh časa, tako da sam dosta brzo položila, brže nego što sam mislila iskreno, zato što su mi svi rekli, kao što sam rekla, da ti treba najmanje 20 časova da bi te puštili da polažeš, mene nije toliko trebalo, tako da da. Položila sam, kao što rekoh, iz prvog puta i to bi bilo uglavnom to što se tiče vozačkog i polaganja. Sad sljedeće pitanje koje imam jeste da li imaš tetovažu. Imam jednu tetovažu i iskreno mnogo mi je drago što imam jer mi se baš dopada tetovaža i ona se nalazi ovdje, u pitanju je kruna. Zatim sljedeće pitanje je koliko imaš piercinga, znači na levo uvo imam 2, dok na desnom imam 4, 1, 2, 3, 4. Šta slušaš od muzike? Što se tiče muzike, bukvalno slušam sve. Slušam od naših pesama do stranih pesama, znači bukvalno svu moguću muziku slušam. Trenutno najviše to je slušam naše pesme, tako da da. Koji si razred u školi? Sada ću, to je sad u septembru kad krene škola, mi je posljednja godina kao srednje škole. Šta studiraš? Znači studiram da završim za management. Management, tačno značenje jeste studiram da završim za menadžera. Sada mogu da budem bilo koja grana, bukvalno menadžera u hotelu, u restoranu, recepcije, konobara, housekeepinga, bukvalno bilo šta poželim, zato što završavam tu diplomu koja je generalna. Menadžeri, bukvalno bilo koji god želim, ali planiram da se bavim u budućnosti sa menadžerom hotela za početak. A onda dalje ćemo da vidimo šta i kako, ali uglavnom to je ta diploma koja studiram. Planiraš da upišeš fakultet i koliko traje? Da, planiram da upišem fakultet i on traje 2 godine, ali 2 godine kad maknete letnje raspuste i sve ostale raspuste, to ispadne manje naravno, tako da to bi bilo to što se tiče toga. Da li planiraš da se baviš YouTube-om u budućnosti? Pa iskreno planiram, ovaj YouTube svijet ceo mi se baš dopada, tako da planiram da se bavim YouTube-om u budućnosti. Da li bi preimala starijeg momka ili mlađeg od tebe? Starijeg momka, i do sada sam sve imala starije momke, tako da da. Da li imaš rođenog brata ili sestru? Imam mlađeg brata. Šta bi voljela da promeniš kod sebe? Znači, što se ovog pitanja tiče, tip sam osobe koji se bukvalno previše nervira. Nerviram se za svaku sitnicu, tako da bi to voljela da promenim, da se baš ne nerviram baš za svake gluposti, svake stvari. Bukvalno se zbog svake gluposti nerviram, tako da je to stvar koju bi voljela da promenim. Također, previše sam tvrdoglava osoba, što je s jedne strane dobro, a s druge baš i nije. Tako da te 2 stvari bih voljela malo da promenim. Tvrdoglava voljela bi da ostanem naravno, zato što je to dobro sa jedne strane, ali sa druge strane previše sam tvrdoglava. Tako da bi to vrlo malo voljela da promenim. A sa druge strane, kao što rekoh, previše se nerviram i to bi voljela da promenim. Da li imaš kućnog ljubimca? Imam pticu, kanarinca, imam hrčka i ribice. Kog youtubera najviše gotiviš i najviše gledaš? Trenutno najviše gledam Anđeli Nađu, njih iskreno najviše gotivim, ali tu ima i ostalih youtubera kao Lea Stanković, Jana Dačević, njih sve gledam. Ima tu par stranih youtubera također. Koji te je omiljeni sok? Omiljeni sok trenutno mi je Ice Tea Peach ili šumsko voće, a ponekad volim da popijem i sok od pomoranđe. Zatim idemo dalje. Tvoja omiljena maskara. Što se tiče maskare, imam ove dve. Prva je ova Givenchy maskara koju ste mogli da vidite u novogodišnjim poklonima. Ova je za volumen. I on uglavnom Givenchy-a izgleda ovako. I još jedna omiljena maskara jeste ova Maybelline L'Arch Sensational Sky. Stvarno je fenomenalna maskara, tako da njih obožavam. Serija koju trenutno gledaš. Ljudi, znači ja trenutno gledam tursku seriju koja se zove Fazilet and her Daughters, što znači na našem jeziku Fazilet i njene ćerke. Fazilet je ime majke od te dve ćerke njene i uglavnom serija se tako zove. I u pitanju je turska serija. I ona ima baš dosta epizoda, još uvijek izlaze epizode, a ima već napolje 100 i nešto epizoda, tako da stvarno ne znam kad je kraj serije, ali uglavnom serija je mnogo zanimljiva. Obožavam da je gledam i stvarno ukoliko niste gledali tu seriju, obavezno ga pogledajte, a volite turske serije. Zatim, što se tiče prevoda, kako razumem i tako dalje, prevod je na engleskom, tako da čitam prevod i gledam šta se dešava u seriji. Sljedeća stvar o kojoj ćemo pričati jesu savjeti za samopouzdanje. Znači ovako ljudi, mnogo je bitno da vjerujete u sebe i da radite ono što mislite da treba da radite. Bukvalno bit će ljudi oko vas koji će pokušati da vas usmere drugačije, da to nije dobro, da to nije tako, ali ti ljudi koji to pokušaju da rade, prosto ne obraćajte pažnju na njih, izvinjavam se, samo nastavite sa onim što ste zamislili i ne slušajte druge. Dobro, možda možete ih poslušati za savjet ili tako nešto ko znate da vam neće reći pogrešno, ali u suštini samo sebe slušajte i radite ono što mislite da trebate da radite. Dalje, što se tiče vjerovanja u sebe, kao što rekao, to je najvažnija stavka, tako da je mnogo bitno da vjerujete u sebe i u svoje odluke. Samo dignete glavu i nastavite sa onim što ste planirali. Kao što rekao, ljudi će biti koji će pričati, koji će vam reći to nije dobro, to ne treba ovako, to treba ovako. Poslušajte ih, ali slušajte sebe i budite sigurni u sebe. Gde si rođena? Rođena sam u Crnoj Gori, na Cetinju. Da li znaš engleski i neki savjeti za učenje bilo kog jezika? Ovako, da, engleski vrlo dobro znam i baš ga dobro pričam. A što se tiče savjeta za učenje, pa prvi i osnovni savjet je da imate motivaciju zapravo i da želite stvarno da naučite taj neki jezik. A kada to imate, onda bukvalno bilo kakve stvari, onda bukvalno uzmete neku svesku, bilo kakvu, i krenete da zabilježavate osnovne stvari. I vrlo je bitno kad učite jezik da krenete od početka, to jest od najlakših i najosnovnijih stvari, jer ćete jedino tako naučiti jezik kako treba. Zatim dalje, što se tiče savjeta za učenje, kao što rekao, bitno je da idete korak po korak i kao što rekao, da krenete od najlakšeg, to jeste od najosnovnijeg, pa da idete dalje na gramatike, na teže stvari i tako dalje, ali najbitnije, kao što rekao, da imate želju, volju i motivaciju da naučite taj neki jezik, jer ako to nemate, džabe ćete bukvalno učiti danima i danima, ništa vam neće ući u glavu, tako da to bi bilo to što se tiče tog topika. Koliko jezika znaš i koje jezike bi voljela da naučiš? Trenutno znam dva jezika, što su srpski i engleski. Engleski odlično znam, perfektno, tako da to je super stvar. A što se tiče jezika koje bih voljela da naučim, to su talijanski i nemački jezik. Znam pomalo od njih, ali to nije to da mogu da ga pričam i tako te stvari. Tako da bih voljela da naučim ta dva jezika. Mene se ta dva jezika mnogo dopadaju, tako da bih stvarno voljela da ih naučim. Što planiram u budućnosti, ali trenutno baš i nemam vremena. Zatim, sljedeće pitanje jeste kako si došla na ideju da snimaš za YouTube? Pa često gledam naše YouTubere, strane YouTubere, nebitno. Uglavnom često gledam YouTube i to mi se dopada kako snimaju, kako rade i tako dalje. I ja lično volim da se snimam. Inače ću da gledam, ja sada maskaru ću da stavim. Ja inače volim da se snimam, volim da gledam snimke i tako dalje. Tako da rekao zašto da ne. Dobro bi bilo da snimim neki video, tako sam prvi put uzela moj telefon, snimila prvi video i tako sam ga izbacila na YouTube-u. Koji program koristi za editovanje klipa? S obzirom da imam Macbook Air, koristim iMovie, mislim da je lagan da se koristi, samo treba da naučite kako i šta, ali mislim da je lagan da se koristi i da se nauči da se koristi, tako da njega koristim. Čime snimaš svoje videe? Trenutno snimam sa iPhone-om, to je s mojim telefonom, iPhone X-om. Zatim sljedeće pitanje jeste 5 mjesta na koja bi voljela da putuješ. Znači, prvo mjesto na koje bi voljela da putujem, koje mi je bukvalno želja da putujem, jeste Koreja, Južna Koreja. Ja to mjesto obožavam, stalno gledam slike, stalno gledam videe, znači obožavam to mjesto. Zatim sljedeće mjesto je Egipat, Turska, Bahami i Kuba. To su mi neka 3 recimo onako naj mjesta na koje bi stvarno voljela da odem. Da li više voliš ravnu ili kovrđavu kosu, dugu ili kratku? Kao što vidite, ja imam pravu kosu, tako da volim više pravu kosu. I što se tiče duge ili kratke, duga kosa, izvinjavam se. Kratku sam kosu imala na neko vrijeme, zato što mi je bila dosadila duga kosa, ali sada je opet puštam i sada opet želim da imam dugu kosu, tako da stvarno duga kosa je najljepša po meni, naravno, moje mišljenje. Sljedeće pitanje, kada bi dobila na lutriji, šta bi uradila sa novcem? Znači, prije svega bi kupila kuću neku veliku, sa bazenom, sa velikim dvorištem, to bi onako baš uradila. A sljedeća stvar koju bi uradila, pošla bi da putujem. Ja baš volim da putujem, tako da bi putovala sa novcem koji mi preostane. Sljedeća stvar, da li više voliš mat ili sjajne karmine? Kao što vidite, uvijek stavljam mat karmine, tako da definitivno mat. Zato što sjajni karmini, ne znam, razmazuju se i jednostavno nisu mat na usnama, ne stoje na usnama, tako da ubjedljivo mat. Kako bi voljela da se zoveš da si dečak? Da sam dečak, voljela bi da se zovem pa Stefan. Stefan bi voljela da se zovem da sam dečak. Ili Mateja. Ta dva imena su mi slatka za dečake, muškarce, kako god. Tako da bi voljela da se zovem ili Stefan ili Mateja. Zatim sljedeće pitanje. Zašto si se baš odlučila za fashion i beauty YouTube kanal? Pa ljudi, što se tiče fashion i beauty, ja volim te stvari. Bukvalno stalno kupujem te stvari, da li je garderoba u pitanju, da li je šminka u pitanju. Stalno kupujem neke nove stvari. Tako da jednostavno taj svijet beauty i fashiona volim. Tako da sam tako odlučila, jednostavno nema nikakav specijalan razlog osim toga da te stvari volim. Tako da sam se iz tog razloga odlučila da snimam beauty i fashion. I ljudi, još ću jedno pitanje, jer sam bukvalno završila da se šminkam. Još jedno pitanje, posljednje pitanje je, voliš li pse? Ako da, kojeg psa bi voljela da imaš? Pse obožavam, osoba sam koja stvarno obožava pse. Posebno male pse, volim i velike naravno, ali više volim male pse. Što se tiče kojeg bi psa voljela da imaš, voljela bi da imam ili mopsa ili francuskog buldoga. Tako da da ljudi, to bi bilo to što se tiče ovog videa. Hvala vam puno na gledanju, obavezno lajkujte ovaj video, subscribeujte se na moj kanal, a mi se vidimo nakon narednog klipu. Ćao!